Brojna izaslanstva ispunila su u prijepodnevnoj svečanosti i plato na Krunskoj utvrdi u Osijeku. Pronosio se odatle zvuk mirozova svaki puta kad je novo izaslanstvo donosilo vijenac u čast poginulih branitelja i civila. Samo u akciji Oluja poginulo je 196 pripadnika oružanih snaga Republike Hrvatske, a više od 1400 je ranjeno. Ne smije se nikad zaboraviti velika žrtva hrvatskih branitelja, ali isto tako i tisućeti san hrvatskog naroda o slobodi i neovisnosti koje je izvojevan velikom pobjedom u Domovinskom ratu. Stoga čestitke svima, a oni koji su pali traju nama koji živimo. Svi oni su apsolutno imali izbora tih 90-ih, od ranih 90-ih, od 90. 91. godine, imali izbor otići negdje na sigurno, skloniti se sa svojim obiteljima, ali oni su svojom voljom izabrali ostati ovdje, braniti svoju domovinu, riskirati svoje živote, mnogi od njih i dati svoje živote, tako da to je nešto u čemu i mi moramo gledati uzor. Jer upravo su nesebičnost i ustrajnost te 95. doveli do trijumfalne akcije u kojoj su vojno-redarstvene snage oslobodile 11.000 okupiranih četvornih kilometara u Dalmaciji, Lici, Banovini i Kordunu. U Oluji su sudjelovali mnogi Slavonci, a koji su ostali na ovom terenu imali su zadatak odbijati očekivane osvetničke napade. Bili smo ovdje između drugih 50.000 ljudi koji smo čekali ili očekivali da će ipak neprijatelj krenuti kao što je bilo najavljeno, da ga zaustavimo, da ga pobijedimo i da ga odbacimo. A ovdje nedaleko su poslali napravu u težini po ekspertizama 750 kila trinitrotoluola koji je zašao zbog struje na Copacabanu, a namjera je bila da se sruši željeznički most i da se spriječi komunikacija Osijeka sa Baranjom, jer su odavde htjeli desantirati snage i privući se Osijeku. Tako da dok je u Oluji oslobađana petina okupiranog teritorija na jugu, u isto vrijeme na istoku je čuvana zemlja od novih nasrtaja neprijatelja. Dakle, i tih 7 dana kad je koliko je intenzivno trajala Oluja, bilo je veliki događanja koji su samo žrtvom, znanjem i zalaganjem uspjeli obaviti svoje funkcije i nakon toga imamo slobodnu državu koja se u svim svjetskim asocijacijama, pa evo imamo danas i prilike vidjeti i na olimpijadi, predstavlja u najvišoj klasi, dakle gdje inače spadamo. I tako je usklađenim djelovanjem tad već iskusnih hrvatskih branitelja realizirana akcija povodom koje su iz Osijeka građanima Hrvatske danas također upućivane čestitke. A kako mnogi Hrvati ovih dana ponosno prate i drugu vrstu pobjeda, one naših predstavnika na olimpijadi, povučene su paralele. Tu želim evo nekako povezati, jer da svi naši sportaši, ne samo naravno na ovim olimpijskim igrama, već od slobode i neovisnosti Republike Hrvatske, siguran sam, traže uzor u herojima Domovinskog rata, u hrvatskim braniteljima, i mislim da drukčije kuca hrvatsko srce kada se bori, pa i na ovom sportskom terenu za svoju domovinu. A bilo je danas sportskih susreta i u Osijeku. Prigodni sportsko-rekreativni susreti okupili su branitelji i dragovoljce. Tim su povodom poručili da bi se kroz udžbenike i školu mlade trebalo bolje poučavati o Domovinskom ratu, ali i da te propuste očito ispravljaju sami roditelji. Ipak mladi sa koljena na koljeno shvaćaju nešto i shvaćaju što je Domovinski rat. To se najviše pokazuje hodom za Vukovar 18.11. kad se ide, da nije mladih zadnje 2-3 godine ne bi bilo ni tog datuma takvog obilježavanja. Znači, mladi su svjesni i znaju što je to bilo, idu stazama onog što su išli njihovi djedovi i roditelji. Kroz razne oblike zajedništva ovdje su branitelji proveli današnji dan. Snaga ih nije napustila, a nije ni volja, jer i svijest o nacionalnim vrijednostima je neka vrsta pokretačke snage koja se očito također množi kada se dijeli.